Jučer je u Zaprešiću potpisan ugovor o ulaganjima u vodokomunalnu infrastrukturu vrijedan 683,8 milijuna kuna. Projektom poboljšanje vodokomunalne infrastrukture aglomeracije Zaprešić osigurat će se pokrivenost od 95% samog Zaprešića te 92% Zaprešićkog kraja komunalnom odvodnjom. I reći ću zapravo sa današnjim danom i potpisom ugovora bit ćete županija sa najvećim dodijeljenim sredstvima na vodnim projektima, red veličine 2,65 milijardi kuna, što je u ovom trenutku zaista najviše moguće i do kraja godine, dobro ste rekli, očekujemo 3 milijarde kuna. Ono što vas čeka je ogroman posao u sljedeće 3-3,5 godine. Ja sam siguran da kako ste ovu fazu dovršili pozitivno, da ćete dovršiti isto tako i ovu naredno do 2023. godine. Načelnici sa zaprešićkog područja izrazili su zadovoljstvo, ali i naglasili kako još predstoji puno posla. Nas još dosta mukotrpnog posla, prije svega oko natječaja, radova, izvođača, ali ja vjerujem da će to biti sretni završetak i evo zato smo danas sretni i ponosni što smo potpisali ovaj ugovor i što ćemo vjerojatno kroz 3-4 godine završiti projekat kanalizacije u općini Brdovec. Valja istaknuti kako ovaj projekt spada u jedan od najvećih projekata vodokomunalne infrastrukture na području kontinentalne Hrvatske. Od figure do apstrakcije naziv je izložbe slika i objekata umjetnika Jadranka Rebeca. Izložba je to retrospektivnog karaktera u kojoj umjetnik naglasak stavlja na kolorističke međuodnose. Umjetnik napravi jednu kombinaciju pigmenta, jel? To su ovaj praktički boja sama za sebe, po nekom uzoru. A po kojem? Za mene to svjetlo, jer to je prvo, to je početak slikarstva, to je početak onoga što čovjek vidi, što doživljava i što nam na neki način pravi isto, čini život lijep, jel? Zanimljivo je da Rebec u svojim dijelima koristi motive pop arta. Onda sljedeći sloj, vidimo da on tu intervenira, doduše u konkretnim slučajevima znam da nakon 15 godina se vratio istim slikama, možda vam je to spomenuo, pa je onda preko njih nanio jednu geometrijsku apstrakciju. Međutim, i ta geometrijska apstrakcija nije samo to, nego na tim pojasima vidjet ćete da je to vrlo slobodan rukopis, pa možemo govoriti o linskoj apstrakciji. Rebecovo zanimanje za umjetnost započelo je 70. godina u Hamburgu, ali nakon 40 godina stvaralaštva njegova strast za umjetnošću ne jenjava. Da budemo i zadovoljni s onim što je momentalno, mada često nije dovoljno, ali čovjek ima snage i potrudit ćemo se da dalje radimo i živimo. Ova se neobična izložba slika i objekata može razgledati u Muzeju Mimara do 18. rujna ove godine. Nogometni klub Pušća napreduje iz dana u dan, a u novu sezonu ušli su pojačani za neke povratnike u momčad, ali i za neka nova lica. Pojačali smo se sa Pulekom Matijom, sa Hruševarom i Teklićom koji je došao iz Bistre i sa Kartelom, mislim da je zadnji isto bio igrao na Bistri prije godinu dana, tak nešto. Sezonu su započeli remijem protiv Bestovija u prvom kolu, a nadaju se da će na kraju biti pri vrhu tablice. Nas mogu svrstati među prvih pet sigurno po imenima i po nekoj igri koja je prikazana u ove prve dvije utakmice, odnosno utakmice kupa i prvog kola koje je odigrano. Iako su ove godine malo više pažnje posvetili pojačavanju prve ekipe, najveća vrijednost je velik broj djece u mlađe dobnim kategorijama koji su budućnost kluba. 10-15 klinaca je novi došlo, u principu ovih najmanjih Minića i Prstića koji su se priključili za sad klubu. Najave su dosta roditelja isto da roditelji jedni s drugima komuniciraju, da pitaju susjedi da bi oni svoje dopelali s koliko godina najmanje prihvaćamo. Tako da smo ove godine ipak odlučili po kapacitetu trenera koje imamo da mlađe od 2015. za nećemo nikako uzimati, bar do jeseni. No mališani će za to imati priliku na proljeće, kao što će imati i priliku raditi sa školovanim trenerima koji su u nogometnom klubu Pušća posvećeni radu s najmlađima.